došli na ovu redovnu konferenciju u izvanrednim vremenskim uvjetima. Međutim, ovaj povod današnje redovne konferencije za medije je stvarno lijep i jako nas veseli i jako dugo smo radili na ovome u sklopu radne grupe gradonačelnika za zelenilo u kojoj sudjeluju već više od pola godine brojni predstavnici gradskih ureda i gradskih poduzeća, ali isto tako i vanjski stručnjaci i pripremali smo ovu aktivnost na kojoj smo jako ponosni i koja kreće ovaj tjedan. Naime, ove sezone, znači od ovog tjedna do travnja sljedeće godine, kada počinje sezona sadnje, u gradu Zagrebu ćemo na javnim površinama, gradskim površinama zasaditi 8000 novih stabala. To je četverostruko povećanje u odnosu na sadnje koje su bile proteklih 10 godina. Znači, otprilike u prosjeku proteklih 10 godina je sadnja bila oko 2000, a mi ćemo sukladno našem predizbornom programu to u četverostručiti. Znači, 8000 stabala na zelenim površinama koje održava Zrinjevac, nalazimo se ovdje u rasadniku Markuševac, koji je rasadnik upravo gradskog poduzeća, odnosno podružnice holdinga Zrinjevac, gdje imamo 46 vrsta sadnica i gdje će ovih 8000 stabala će zapravo krenuti odavde sa Markuševca i ići će u sve moguće, u svih 17 gradskih četvrti. Znači, gradskih ureda, gradskih poduzeća, te vijeća, gradskih četvrti i vijeća mjesnih odbora. Želim svima zahvaliti na tome, želim se zahvaliti svima u radnoj grupi, različitim gradskim uredima i gradskim poduzećima, ali isto tako i vanjskim članovima, od kojih su neki isto tako članovi SDP-a, našeg koalicijskog partnera i pomogli su nam da nađemo ove lokacije, da odaberemo vrste, ove 46 vrsti koje će se posaditi širom grada Zagreba na različitim javnim površinama. Od najzastupljenijih vrsta koje ćemo zasaditi je svakako javor mjeć, ali isto tako bit će tu jasena, crnog bora, bit će ukrasne trešnje, što vjerujem da će se mnogi razveseliti, te drugih vrsta. Ono što bi, naravno, to će uglavnom biti sadnja primarno uz grad, očito ne danas, s obzirom na vremenske uvjete, ali u četvrtak će krenuti sadnja, mislim da će na Erunu, na Bundeku će biti prva sadnja i kreće, kažem, uz avenije, u svim gradskim četvrtima, u parkovima, postojećim drvoredima i ono što je isto tako ključno, da ona isto stabla koja su uništena u Oluji će biti zamijenjena. I tako ćemo unaprijediti u vrlo kratkom roku i povećati broj stabala. I ono što tu treba reći, znači mi trenutno imamo oko 140.000 stabala na javnim površinama koje održava Zrinjevac. Znači, mi ćemo sad zasaditi 8000 ove sezone, 8000 sljedeće i tako ćemo vrlo brzo povećavati taj broj. Ova sadnja koju govorim, 8000 stabala, ne uključuje medvjednicu, tamo se isto tako provodi pošumljavanje, ne uključuje park šume, tamo se isto tako provodi pošumljavanje, ovdje isključivo pričamo 8000 stabala na javnom površinu koje održava Zrinjevac. Tako da i na medvjednici i u park šumama je cijelo vrijeme isto tako će dešavati sadnje i povećava broj stabala.